sa prozora sam vidjela djevojku i mladića koji su snimali moj vrt. Pa sam ih pozvala da mi dođu u kuću da vide nešto neobično koje sigurno nisu vidjeli u svome životu. 2006. godine od naše turističke zajednice dobila sam nagradu za ovaj dio kao najljepši vrtni detalj u našem gradu. To su mačuhice, među njima su snjeguljica i 7 patuljaka, a patuljci, sam čula da patuljci donose sreću. Ovaj patuljak nam donosi, ovaj veliki patuljak, on nam donosi sreću. A ovo je naš dolazak u naš dom. S tim što na ovoj ploči piše: vrati smo se tebi, naš premili dome, mi smo opet ovdje, na ognjištu svome. Petrinja će ljepša nego prija biti, hrvatski će barjak tu se vječno vihoriti. Od mali nogu obožava mačke i rado je imam u kući, uvijek je naš član naše obitelji i prema tome ja sam njoj jedan kutak odredila gdje ona, gdje se ona hrani, pije vodu. A vidite samo jedan detalj, imala sam jednog mačka koji je bio poseban. Ostaće dok sam ja živa na ovoj konzervi i on, vidite, leži tu, to je uspomena na njega. A ova djevojčica, to sam dobila poklon od moje jedne prijateljice. Bez obzira što ja nisam ljubitelj psa, ali kad je vidjela cijeli ovaj moj hodnik, jednostavno mi je poklonila. A ovu vitrinu nam je poklonila naša gazdarica gdje smo stanovali kod nje. Ona sad ima 94 godine. Ta vitrina je stara 150 godina. Ostala je u njenoj kući i kad nam je poklonjala ovu vitrinu, rekla je: ovo je vitrina moje mladosti, ali ja vam je od srca poklanjam. Ovo su morski motivi. To je manje više sve od mojih prijatelja s kojima sam dobra, sprijateljila se, već su znali šta ja želim i volim, i kad su išli na more, to su mi znali oni donijeti s mora kao poklon. A između toga nešto što mi se svidjelo negdje u trgovini, da bi si dopunila, to sam si i kupila. Ova sva srca u ovome presoblju predstavljaju naše zadovoljstvo u kući. I zato sam stvorila ova srca. Glavni organ je srce, zato sam to sve uradila kao znak srca.